Teorija relativnosti se bazira na pretpostavci da ništa ne može ići brzinom svjetlosti. Znači, možeš se jako puno približiti. Na 99,99999, ali nikad ne možeš ići baš brzinom svjetlosti. Pa ipak ima jedna stvar koja ide brzinom svjetlosti. A to je svjetlost. Tako je. Kako svemir izgleda iz perspektive svjetla? Znači, kad biste mogli sjest na foton, koji je gradivni element svjetla, kako bi vam izgledao svemir? On nema prostor i nema vrijeme. Postoji samo jedan trenutak i on je sad. I cijeli svemir bi ti se sažeo na način da bi mogao biti na svim mjestima istovremeno. Tako on izgleda svjetlu. I mi ćemo ovo nekoliko puta ponoviti, ali ono što sam tu htio poentirati je ono kad mi kažemo da je svemir projekcija svijesti. Eto, ne šalim. Svemir je doista projekcija svijesti. Odnosno, to nas dovodi do prve velike poante. Prva velika poanta je da nema objektivne realnosti. Realnost ovisi o brojnim parametrima, još ćemo mi proći kroz neke druge. Jedan od njih je brzina kojom se krećeš. I to značajno.